Dobar dan. I danas su nam se, mi su se, pridružila dvoja čovjeka. Gospodin Mislav i gospodin Teo. Mogli ste ih vidjeti u mojim prijašnjim videima kao kuhara 1 i kuhara 2. Ili, ako ste gledali filmove, nažalost, mogli ste ih vidjeti u mnogim ulogama. A danas ćemo pričati o današnjem danu koji se zbio danas. Kada smo snimili 1, 2, 3, 4, 5 videa, možda čisto. Kako vam se zbio današnji dan? Užas. Tebi? Prosječan dan. Sada koji si to rekao, piljam se. Meni je bilo dobro. I sada ćemo pričati o tome što smo sve snimili i što vas sve čeka u narednom tjednu, dva, tri. Što smo prvo snimili? Film. Hvala, ali o čemu? ne znam baš o čemu. O čemu je bio film? O tipu koji lovi drugog tipa. To je prilike to. Dakle, film o jednom tipu koji ima gas masku i lovi drugog tipa koji nema gas masku. Film će vam se svidjeti ili ne? Što mislite vi? Meni se neće svidjeti. Tebi? Da. Ok. Meni se ne sviđa uopće kako smo mi to izveli, ali će biti odlično. Što smo dalje snimali? Film. Kakav sad film opet? Kuhajmo kao kuhari drugi dio. Mislim druga epizoda. Epizoda 3. To nas čeka u toj epizodi? Čekaju nas bomboni kojima je se gorog trajanja 5. godine. I to čak dvije vrste bombona. Koji su tvrdi kao kamen. Da, imaju baš dobri. Na drvo. U istinu. A sljedeća epizoda? Ne sjećam se. Isto neki film. Puno kuhajmo kao kuhari epizoda. Tako je, čak 3. I imate čak i dodatnu scenu gdje se dešava nešto. Neke posljedice. Da, ne smijem vam to otkrivat, to ćete sami pogledati. Da. Očekujemo povrat informacija. I još smo snimili neki kratak film. Sa borbom, nešto. Nešto. Ne sjećamo se više što smo snimili, jer zadnjih 2 sata, ovaj pol, smo snimili 6 filmova. Mi se ne trudimo baš previše. Da, ne trudimo se uopće. Ali se nadamo da ćete uživati, da ćete naučiti vrijednu lekciju. Da nikad ne snimate filmove sa ovom dvojicom. Tako je. I sa ovom dvojicom. Tako je. On je baš gadi, jel? Tako je. Da i... To je bilo to za ovaj video, koji će izaći prije svih ovih filmova, kao mala najava za te filmove. Vjerojatno već je, ako ovo gledate. Tako. Pozdravimo ljude. S Bogom! Uđenja i vidimo se u sljedećem videu.